prikaza muzeja policije, a sada molim gospođu Smetko i gospodina Nevišćanina, kustose Hrvatskog povijesnog muzeja, da nam predstave izložbu Domovinski rat. Dobar dan svima još jednom. Evo, u ime mog kolege Ivice Nevišćanina, moj osobno, kao i ravnateljice muzeja Hrvatskog povijesnog muzeja Ivice Pančić, zahvaljujemo organizatorima što su nas pozvali i što su prepoznali zapravo izložbu koju je organizirao Hrvatski povijesni muzej Domovinskog rata, da evo bude primjer načina prezentiranja baštine i teme Domovinskog rata. Naime, Hrvatski povijesni muzej je organizirao izložbu kao povod je bio zapravo 20 godina od početka agresije na Republiku Hrvatsku i kao povjesničarima, prostite gospodine, doduše kao povjesničarima možda se čini nedovoljna distanca u prikazivanju ovakve aktualne i suvremene teme koja je i 2011. kad je izložba otvorena bila vrlo prisutna, barem pitanja koja su proizašla iz Domovinskog rata vrlo aktualna. Kao muzej smatrali smo da moramo odgovoriti potrebama javnosti i prezentirati zapravo prvi puta, mogu se usuditi reći, u Hrvatskoj jedan cjeloviti prikaz teme Domovinskog rata. Autori, zbog toga su bila i uključena je tri autora u rađenju izložbe, kolega Nevešćanin, Mateja Brstilo Rešetar i ja. No izložba je rezultat nastojanja zapravo svih kustosa muzeja koji su od 90. godine kada su i započeli demokratske promjene planski započeli sakupljati materijal koji je svjedočio o znači predstojećem i teškom periodu i ključnom razdoblju hrvatske povijesti. Tako je u pet prostorija u Gornjogradskoj palači na kojoj djeluje Hrvatski povijesni muzej gdje održavamo izložbe predstavljeno preko 600 originalnih predmeta i preko 1000 fotografija, naravno u multimedijalnom obliku. Izložba je zapravo ponukala i potrebu da se sva ta građa koja je bila sustavno i obrađivana u muzeju sada i sa 20-godišnjim odmakom valorizira i interpretira zapravo u sadašnjosti povodom te izložbe. Možemo reći, evo kolega i ja, ono što bismo rekli, znači vizualno da vidite koji su to predmeti odabrani na izložbi i koja kao baština svjedoči o Domovinskom ratu. Mi smo pokušali biti svestrani, dakle rat se pokušao kronološkim tematskim slijedom prikazati od 90. pa sve do 98. znači reintegracije Hrvatskog podunavlja u Hrvatsko državno-pravni prostor, političku povijest, vojnu, diplomatsku, humanitarnu, svakodnevnu i ono što je najbitnije, što smo mi kao mladi kolege kada smo radili na izložbi, željeli smo prikazati to osobno svjedočanstvo i iskustva rata. Stoga je izložba i rezultat izložbe je zapravo bio i građa koja je prikupljena u vrijeme pripremanja te izložbe i nakon. Dakle, ususret su nam izašli mnogi pojedinci, udruge, osobe, obitelji koji su ostali bez svojih najbližih i koji su svoje osobne uspomene darovali dakle, muzeju i danas su ona evo, muzejski predmeti muzealije koji će dalje svjedočiti o temi. Evo sada možemo, mi ćemo uz kratki komentar vama prikazati kako je to zapravo bila prezentirana izložba. Uvodni dio posjetitelj je zapravo ulaz iz pozicije sadašnjosti sa izabranim člancima iz dnevnog tiska aktualiziraju se problemi u Domovinskom ratu. Posebno smo istaknuli problem nestalih kao najhumanitarniji problem i pitanje mina, znači razminiravanja prostora. Ovdje su se održavali, znači izložba bila popraćena pedagoškim programima za osnovnu školsku dob, ali svaki posjetitelj je mogao staviti neku antiratnu poruku, dakle svoje iskustva nakon odgledane izložbe. Intervju i sjećanje svjedočanstva rata su ključni dio bili na izložbi. U uvodnom dijelu, dakle od 90-ih, prikazujemo pad komunističkog režima, dolaskom Slobodana Miloševića na vlast, ali i znači, demokratskih promjena u Hrvatskoj, preko višestranačkih izbora koji su se održali, promjena, uvođenje vraćanja povijesnih simbola, promjena dakle, imena i donošenje Božićnog ustava 1991. U drugu cjelinu
Nakon toga uvodi nas zapravo 90. godine, znači razdoblje od, rekli smo kolovoza za 90. pa do nezavisnosti suverenosti Republike Hrvatske 91. koje je obilježeno zapravo pobunom dijela Srba u Hrvatskoj i tu možemo vidjeti dakle materijalna svjedočanstva koja onda o tome govori sa svom simbolikom koju oni nose, dnevni tisak, dokumenti o osnivanju autonomnih oblasti, ali i prvih oružanih sukoba, to što je kolega spomenuo, Pakrac, Plitvice i Borovo selo, znači djelovanje policijskih tada snaga, odnosno govorimo o formiranju obrane Hrvatske, početcima formiranje i zapravo Hrvatske vojske, evo otkrivam o odoru Milivoja Kunundžića, dakle zapovjednika zbornog područja narodne zaštite grada Zagreba. Također u cjelini se je željelo naznačiti nastojanja hrvatskog vodstva u internacionalizaciji rješavanja jugoslavenske krize i pitanja, ali smo željeli i vidjet ćete narodnostnim kartama ukazati da znači, rat nije počivao na etnopolitičkom principu, nego jednostavno za pretenzija za osvajanje teritorija i priključivanje njega kao Srbije. Evo tu su znači, fotografije sa, poznajete, sa stadiona Zbor narodne garde kada se je prezentirao. Dio je izložbene cjeline posvećen i ulozi Jugoslavenske narodne armije koja će se dakle, nakon 25. svibnja i otvoreno stati na stranu agresora. U drugu cjelinu nazvana upravo agresija posjetitelja se uvodi kroz ovakvu jednu zatamljenu prostoriju gdje je on sa svih strana suočen sa slikama te ratne stvarnosti. Zapravo što kroz fotografiju, autentične snimke stradanja hrvatskih mjesta, gradova i njihovih stanovnika. Dio je posvećen i antiratnim demonstracijama, pokušajima majki da već u kolovozu 91. svoje sinove dakle izvuku iz Jugoslavenske, pojavljene Jugoslavenske narodne armije, a to je objavljeno vijeće najboljeg ove vlade Gotovca. Ovdje je dakle, kroz vojne odore prezentirani su dakle, i simboli agresora i fotografije koje su ekskluzivno za izložbu ustupljene od strani fotografa. Materijalna svjedočanstva razaranja najbolje prikazuju, na primjer, evo vidite ostaci iz razrušene ergele Lipik ili zapaljene kuće i široke kule. Tu su izvještaji poređeni Brezbilova o masakrima. Jedan križ i Svetođurđa u Osojniku, razrušene crkve, Vukovar sa simboličnim predmetima je prezentiran preko Plavka Putića, Željke Jurić, svima poznato tada, dakle na televiziji koji je opriječio egzodus, kolon egzodusu koji se nalazila, ili evo javljanje izvještavanje Siniše Glavaševića iz okoljenog Vukovara, kao i apeli Vesne Bosanac, dnevnici Vukovaraca koji su 3 mjeseca proveli u podrumima. To su simboli koji zapravo ne svjedoči samo i simboliziraju Vukovar, nego i možemo se usuditi reći domovinski rat u cjelini. Najviše emocija kod posjetitelja upravo je pobudila i ova cjelina koja je bila i tonskim zapisom izvještavanja do Siniše Glavaševića mogu slušati posjetiteljiću. Sad ja vam mogu nastaviti, posljednice, sad smo došli do centralne prostorije. Mikrofon. Evo, sad smo došli do centralne prostorije izložbe Novinski rat, koja nosi naslov obrana. U toj prostoriji pokušali smo zastupiti Hrvatsku vojsku, kroz recimo to tako cijelo vrijeme Novinskog rata, iako u tih 200 kvadrata nije lako ispričati cijelu priču o Domovinskom ratu. Mi smo to pokušali nadomjestiti sa jednim, sa multimedijalnim prikazima, video snimkama, fotografijama, između ostalog i sa osobnim predmetima. Vidite, ovo je, tu je centralna lutka, recimo to tako, koja predstavlja hrvatskog branitelja. Uglavnom su sve, svi predmeti koji se nalaze i koje možete vidjeti su autohtoni, znači
predmeti koji su pripadali upraviteljima Vukovara, koje smo nekako uspjeli eto, i pribaviti za tu izložbu. Važan segment je ova multimedijalna karta gdje se vide sva bojišta, sve akcije Hrvatske vojske. Tu su osobni predmeti, to je recimo velik broj tih predmeta su predmeti koji su pripadali isključivo najčešće poginulim braniteljima i njihovim obiteljima koji su stupili nama za izložbu. Kažem, tu ima predmeta koji su pripadali braniteljima od Vukovara do Dubrovnika. Važan segment je isto tako i ratni plakat kao jedno umjetničko djelo, narukavne oznake koje su po mnogo čemu i po svojoj različitosti i možemo primijetiti i tu recimo tako komponentu Hrvatske vojske gdje se vidjela njihova inovativnost. Isto tako i što se tiče oružja, to je prikazani su osim onog oružja koje je bilo direktno u borbi i primjera oružja koje je pripadalo poginulim braniteljima, najviše emocija izazivalo to kaže oružje koje su eto onako ostavština u obiteljima i dan danas kao nekakva relikvija. Evo sad može kolegica nastaviti malo prebrzo i da snimka mi. Evo ovo je znači treća cjelina, vi ću prepoznajete po vrsti građe, materijala, znači logoraška tema. Zapravo radi se o stradalnicima Domovinskog rata, znači to su te kategorije, znači ljudi koji su izravno dakle, bili pogođeni, da li su ratom, da li su morali otići iz svojih domova, to je ta prognanička priča i njihova organizacija, dakle prognanička drugim dijelovima Hrvatske gdje su onda dalje nastavili živjeti, ovdje su prognanički list, ali upravo i ta građanska solidarnost i pomoć međunarodne zajednice koja je slala pomoć također prezentirana u ovom dijelu, kao i zapravo rat koji je i na jedan posredan način zahvatio znači i sve građane Hrvatske dakle, koji su se morali angažirati da pomognu stradalnicima, ali upravo na onom međunarodnom planu kada Hrvatska još nije bila međunarodno priznata. Dakle, kada se je i na tom planu, o tome svjedoči brojni ovi umjetnički ili apelativni plakati pisani na stranim jezicima, ali i osobna pisma građana koja su dakle, slali američkom predsjedniku, na primjer, ili predstavnicima Europske zajednice. Zapravo, ova cjelina se zove Rat je stvarnost koju živim, koju smo uzeli sa jednog umjetničkog plakata, slikarice Mande Škrlin i na najbolji način onda prenosi sva različita iskustva rata, dakle, da li logoraša, prognanika, pa i onih obitelji čiji su najdraži nestali, dakle i ubijeni. Posljednja zapravo prostorija obuhvaća na dulji period, dakle to je 92. pa sve do 98. Krenuli smo dakle nakon Sarajevskog primirja, kada je zapravo, mogli bismo reći, zamrznuto stanje, jedna trećina teritorija je bila okupirana pod Republikom Srpskom Krajinom, dolaze dakle snage UN-a UNPROFOR-a, no međutim važno je istaći činjenicu da je taj teritorij bio dakle priznat kao integrativni dio Republike Hrvatske, ali proteći će znači dosta još nekoliko godina dok se neće i u stvarnom smislu povratiti teritorij. U ovom dijelu smo dakle onda i naznačili onaj problem nestalih kada se saznaju i otvaraju zapravo vrše se grobnice, zna se zapravo da su mnogi nestali. Nažalost do Vukovarske znači grobnica 92. se još uvijek ne može doći, to će se tek moći 95. ali evo obitelji onda ispred zgrade UNPROFOR-a u Selskoj ulici grade taj zid bolin koji onda naš žele uputiti javnost na sve te probleme. Ovo je jedan međunarodni dakle puta kada je Hrvatska bila međunarodno priznata, primljena u Ujedinjene narode i uvodi se hrvatska valuta, Papa Ivan Pavao II. Znači 94. dolazi u Zagreb i daje podršku mladoj Hrvatskoj. Dotaknuli smo se na trenutak i rata u Bosni, to upravo preko ove izbjegličke priče, dakle kada je Hrvatska tada zahvaćena ratom i sa svojim prognanicima primila veliki broj i izbjeglica iz Bosne i Hercegovine.
A također, materijalna su nam predmeti koji svjedoče o životu u Republici Srpskoj Krajini. Vidimo kroz bonove, zbog različitih propisa, odnosno propusnica da se mogu održavati poljoprivredni radovi, svjedoče nam o teškom zapravo životu na tom području, pa i veliki broj tada već iseljavao iz tih teritorija, područja. Mogu ja malo nastaviti, opet se vraćam na taj vojni dio, u onoj prostoriji takozvana obrana, vidjeli ste dio koji je posvećen recimo uglavnom većinom 1991. godine, tu dolazimo do dijela koji je multimedijalno zbog, kažem, tog nedostatka prostora jedino je mogao biti popraćen ovako s tim vojnim kartama i video snimkama i fotografijama što se tiče oslobodilačkih akcija Hrvatske vojske i modernizacije Hrvatske vojske od znači, tog perioda pa do Oluje. Recimo, jedan simbol, jer uglavnom pričamo o simbolima i simboličnim predmetima, simbol, recimo tako, Bljeska je, su papučice Ramire Osmanović, isto tako tu je jedan kutak koji je posvećen mirnoj reintegraciji, znači, kako što je kolegica rekla, idemo sve do 98. godine, i sad su tu, kažem, evo, izbjeglički kartoni nekih branitelja, simbolični dokumenti koji svjedoče o tome. E, sad tu je jedan, pričali smo, kolega pričao o svjetskim muzejima i njihovim, recimo tako, prostorijama koje su posvećene miru i memorijama i tako dalje. Ovo je jedan dio koji je posvećen tom, tu se nalazi instalacija zajedno s kameru Gordana Lederera, glazbu Dars Reisa, Brothers in Arms i zastavu sa pogreba Andrije Matijaša, uz fotografiju 125. pukovnije koja u osvitu Oluje, eto tako, kažem, video je prekrasan, mi previše pričamo, ima dosta toga da ispričati, kažem, važno je za reći da čuli smo iz prvog predavanja o poznatim svjetskim muzejima i tako, mi smo se opet ponavljamo tih 200 kvadrata pokušali organizirati i dažemo sve sebe za napraviti izložbu u Domovinskom ratu i ako je ona poslužila u svrhu da bude samo jedan ili prvi pokušaj i da se poslije toga rade puno bolje stvari za Domovinski rat, imalo je smisla. Eto, zahvaljujem. Dopustite samo da kažem da rezultat ove izložbe je jedan pozamašan i opsežan katalog koji možete naći u našem muzeju sa 602 kataloške jedinice. Mi se nadamo i želimo zapravo da taj katalog bude preveden i na engleski jezik. Također najavljujem za iduću godinu izložba povodom 20. godišnjice obilježavanja akcije Oluja. Bit će jedna zanimljiva evo, fotografska izložba lica rata. Evo, hvala vam. Reći da je izložba jedna od najposjećenijih u Hrvatskoj koje smo u muzeju, od kad je muzej pet. Hvala. Eto, hvala našim govornicima na iscrpnim i nadam se zanimljivim izlaganjima. Ja sada otvaram raspravu o potrebi Hrvatskog vojnog muzeja te adekvatnoj prezentaciji Domovinskog rata unutar muzeja, jer vidimo da postoji velika potreba da se to komunicira budućim generacijama. Komentara. Dobro, ako nema pitanja, onda ću ja našem... Ima, evo, sad ćemo gospodinu. Evo, ja vas pozdravljam. Ivan Panđa, nešto posebno. Vidite koliko nas ima, to je odraz šta ljudi, a naročito oni 65.000 branitelja u ovom gradu misle o svemu što se ovdje događa. Ja sad izostavljam institut, on je povijesni, on radi ono što i treba raditi, ali ovo kako vi prezentirate i kako mislite prezentirati, nije ni čudo što je simbol ove države Račan, Mesić, Josipović, Pupovac, Stanimirović i ostali. Čovjek nam je tu pričao o muzeju, ne znam, u Engleskoj. Ne vjerujem da tamo ima muzej
o državama i kontinentima koje su osvojili Englezi, narodima koje su pobili, iskorijenili, kako su to napravili. Mi smo obnovili državu Hrvatsku i ovo je bio, znači, rat koji se nije mogao izbjeći, koji traje već, ajmo reći, više od stoljeća. I sad smo, ajmo reći, konačno uspjeli, iako niko od nas nije zadovoljan sa stanjem u ovoj državi. I to je ono što se očekuje da se radi ovdje i da je dužnost svih nas, pa i vas koji to pokušava na nešto raditi. Meni je bilo lakše da nisam ovo sada rekao koji svi otišao i nisam bio tu i gotovo. Znači, to treba se boriti za istinu svakodnevno i trajno, a ne reći nemamo prostora. Pa zašto nemamo prostora? Ovdje ne trebamo državne administratore, nego one koji su spremni bori za bolju Hrvatsku vječno, da bi bilo bolje našoj djeci i nama, a naravno onima iza nas, moramo svakodnevno govoriti što nije dobro, pa makar ako to i nije tako, iznosi svoje mišljenje, a ne doći negdje i otići. Morao sam to reći, jer ja, evo, takav sam. O 15. i 16. stoljeću u uređivanju javnog reda i mira. Više smo čuli o tome nego o Domovinskom ratu, a danas je ipak tema baština Domovinski rat. Evo, toliko sam. Vi možete uvijek pitanje, izvjeli. Ja sam Stjepan Dominić. I mogu reći da sam osobno zadovoljan s ovim što sam danas vidio ovdje. Prije svega, jako mi se dopalo što to nije ispolitizirano, jer povijest ne treba biti politizirana. I ne sviđa mi se ovo što se bi htjelo pričati o povijesti, da smo protiv Mesića, protiv onoga, to uopće danas nije ovdje bitno. Za mene je bitno da se Domovinski rat prezentira na istiniti način, tako da će ga i lijevi i desni razumjeti i da se oko toga nećemo svađati. Evo, hvala. Samo je Hrvatska država u kojem je pitanje su neko lijevi i desni. Nema ovdje onih koji ravnoće. Samo lijevi ili desni. Ako se sjećate prije 10 godina, to uopće nije postao takvi pojam. Znači, to je, i to je neko ubacio da ovakvi priča o lijevi i desni. Znači, mi hoćemo državu Hrvatsku bolja nego što je.
To je bitno, ne vjerujte. Dakle, želio bih kao jedan od suorganizatora ove tribine reći ipak lijepo rečeno. Iz ovih sada izlaganja koje smo čuli od uvaženih gosta koji su nam se odazvali, ja im se još jednom zahvaljujem, vidjeli smo situaciju i stanje muzeja koji bi prvenstveno imali zadaću da prate hrvatsku povijest, a ono što nas danas ovdje najviše zanima, jer smo dionici Domovinskog rata, da pokriju i to područje, dakle od 90. nastajanje Hrvatske države i dalje. Poruka koju bi ja želio uputiti je sljedeća, da smo svjesni da Hrvatskoj državi treba stalno postav i da svi vi koji djelujete u muzejima morate biti glasni i da ove organizacije koje su na ovaj način, ovom malom tribinom, pokušale javnosti dočarati problem rada muzeja, odnosno potrebe da naši mladi naraštaji, poglavito djeca koja se školuju, dobiju poziciju i priliku stalnog pristupa pa ovoj mladoj hrvatskoj povijesti koja je stvorila hrvatsku državu. Sad da ne parafriziram, od stoljeća sedma. Ono su bile htjenja i želje, danas ju imamo, a ona je sazdana, nažalost, na krvi, čemeru i jadu, koji ničim nije izazvan s ovih područja. Dakle, cilj i tema ove tribine je bio dati podršku muzejima, da budu u javnosti, da se vidi njihov problem, a isto tako poruka gradu u kojem sam rođen, da mora naći mjesto i sredstva kao glavni grad svih Hrvata, da ima poziciju i da se osposobi prostor koji će biti multimedijalan i omogućit će pristup ne samo djeci, nego i nama da se prisjetimo, a i da svijetu pokažemo kako smo stvorili državu i da je pokušamo i očuvati kao takvu. Hvala vam lijepo. Hvala svima na komentarima i pitanjima. Sad samo zamoliti naše govornike za nekoliko zaključnih riječi o ovoj temi vezano za Hrvatski vojni muzej i prezentaciju Domovinskog rata unutar muzeja. Dr. Babić, vi počnete, molim vas, kao prvi govornik. Mislim, kako bih rekao, jedna stvar je, naravno, što sam ja nisam stigao ali kažem ono, opet taj naglasak kad govorimo o muzeju, ja govorim o svim muzejima, a onda to važi za muzej, vojni muzej ili za muzej policije ili za bilo koji drugi koji nam ovdje može biti relevantan. Ono što radimo u muzeju i ono što je fokus je na, naravno, tim posjetiteljima. Kad vi kažete zamoliti ministra da pozove djecu, u stvari sva krajeća obrnuto. Muzej treba napraviti zanimljivu izložbu da djeca, odnosno roditelji, sami dolaze tamo. Tako stvar treba funkcionirati. Ne, da, okay. Ne ulazim u taj dio. Ja opet kažem, govorim samo iz perspektive onoga što trebaju raditi muzejski djelatnici. Naravno, postoji onaj drugi dio koji je, i uvijek kad pričamo o osjetljivim temama, ovo jest osjetljiva tema, dugo vremena je postojala praksa u kojem se 50 godina otprilike nekakva ta vremenska distanca stvarala i danas možete ići po muzejima i naći ćete određene periode. Sjećam se Nacionalnog muzeja u Sofiji koji je imao kao predzadnji dio, kao predzadnju tematsku cjelinu, dakle Drugi svjetski rat, nakon toga sljedeća tematska cjelina ulazak u Europsku uniju. Kao da se to dogodilo jedno za drugim. Naravno, problem interpretacije tog osjetljivog perioda u njihovom slučaju je bio takav da se oni ga nisu znali razriješiti, naprosto su ga preskočili. Ta povijesna distanca od nekih 50 godina naravno daje taj prostor da se stvari mogu drugačije i promatrati i da su one emocije koje naravno postoje možda više nisu toliko prisutne. Ta praksa koja je bila uvriježena je napuštena prije barem 20 ili 30, danas već 30 godina i muzeji danas nemaju pravo zauzeti stav dakle, vremenske distancije i reći ne bavimo se recentnom prošlošću.
moraju se baviti recentnom prošlošću, moraju se suočiti s tom situacijom da je to osjetljiva tema, moraju naći način kako tu osjetljivu temu adresirati i moraju naravno naći način ovu vezu sa posjetiteljima, korisnicima, da je to njima kao takvo zanimljivo, da je to interesantno da bude kao van školska aktivnost, da je to interesantno nekom turistu, Koreancu koji dolazi u igrom slučaja ili planiranom turom po Srednjoj Evropi u Zagreb. Dakle, to je nekakav sve, naravno, neke teme će biti više interesantne za takav specifični profil publike, ne mora se sve raditi za sve. Ali muzej mora sa svojom prezentacijskom djelatnošću, dakle s tom što je kritičan dio toga izložba, mora taj dio adresirati. Što se tiče griranja vojnog muzeja, ja nemam potrebe braniti kolegu u nijekom slučaju, ali vjerujem da postoje nekakve namjere, ideje i da su one doista iskrene, s obzirom na općenito stanje, a to se doista odnosi na muzejski sektor u svijetu, ne u Europi pa i u svijetu, mislim da su zadnjih naših, naročito ovih 5 godina što se tiče financija, konačnici povijesnim muzejima, te svoje izazove, nisu namišljali u potpunosti u tom pravcu, nisu nam u potpunosti omogućavale doista neke ideje koje su postojale da budu i realizirane u konačnici. Za tu realizaciju treba dobra volja, ali u konačnici trebaju nekakva sredstva. Kolega je dobro spomenuo jedan od recimo problema koji je vrlo opipljiv, dakle vrlo nezgodan, u kojem onda recimo sredstva iz Brisela se ne mogu ostvariti da bi se napravili nekakvi stalni postav ili neka druga realizacija. Da, hvala puno. Molim gospodina Verhasa da nam se isto obrati sa nekoliko zaključnih riječi. Evo, ja bih se nadovezao na poštovanog kolegu. Dakle, svi ovi predmeti s kojima raspolaže Hrvatski, odnosno danas vojni muzej, ne vrijede ništa ako se oni ne mogu pokazati. Dakle, oni mogu još 100 godina stajati u sanducima kod nas u depojima i nemaju nikakvu vrijednost dok se god oni ne pokažu. Da bi se oni pokazali, treba prostor. A to nije samo prostor da bi se oni mehanički poslagali jedan pred drugi, nego da bi se iz njih ispričala priča. Dakle, priča koja mora biti popraćena i sa osobnim doživljajem toga i sa svim ostalim. Dakle, to, da vam kažem, zahtjeva prostor, za uređenje prostora zahtjeva određena financijska sredstva koja nisu mala. I upravo tu je ono gdje se moraju, dakle, pomoći država i grad i svi ostali da se tako osjeti. To kažem, to je jedan dugoročni projekt. Onaj tko misli, na jednom sastanku je mene gospođa Kosin pitala, zar vi mislite da će mi vama dati 50 milijuna kuna? Pa naravno da niko ne misli da ćete vi nama dati sad 50 milijuna kuna ili 100 da to napravite. Ali u nekakvom dužem periodu da. I da taj muzej bude po uzoru na onaj što je vrh nekakve vojne povijesti, na onaj u Beču. Iako Bečki vojni muzej će sljedeće godine se zatvoriti, bit će 2 godine zatvoren, jer će oni napraviti prilagodbu na nove prezentacije, budući da je on zadnji put prilagođavan 70. godine. Dakle, put prema Hrvatskom vojnom muzeju je jedan dugi put, ali dakle treba se napraviti prvi korak da se osnuje Hrvatski vojni muzej, da se dobije okvir i da se može u suradnji sa ostalim muzejima početi na njemu raditi. Evo toliko. To hvala vam, gospodine Verhas. Evo, sad dajem riječ gospodinu Janičiću, da kaže svoje zaključne riječi. Pa, ako nisam u svom izlaganju govorio na ulogu policije u Domovinskom ratu, ispričavam se ako sam više govorio o prošlosti, iz dva razloga, samo zbog toga je bila i tema o policiji u Domovinskom ratu, naprosto zbog vremena se nije stiglo, a mislim da pozdravljam od prisutnih tu temu. Više poznaju nego ovu policijsku povijest koja je vezana za ovu lokaciju tu vojnog grada. Ako nisam pogodio, ja se ispričavam. Druga stvar, djelujemo u sustavu Ministarstva unutarnjih poslova. Nije vojna, ali je poluvojna organizacija gdje postoji stroga hijerarhija. I djelatnici muzeja ne mogu preskočiti na unutarnju hijerarhiju i obratiti se na neko nadležno tijelo tražeći prostor bez suglasnosti. Kad je bio ministar Karamarko, povjesničar, načelnik policijske uprave 90. godina, poveselio sam se da ćemo sad barem doći na razgovor sa tom temom muzeja. Naprosto nije bilo vremena, primio me zadnja tri tjedna prije kraja svog mandata na razgovor, a zaostalo je bilo prekratko. U ovih 10-12 godina promijenili smo 6 ministara.
možete si misliti kolika je važnost jednom ministru muzeja policije. A rekao sam događaja. I prema tome, ovo što je sad imamo je naprosto posljedica našeg stanja. A želja mi, kaže jedna učiteljica, gospodine Jagičiću, molim vas, pričajte što više o Domovinskom ratu. To mi je želja. Naprosto, zato treba i prostor i sredstva. A kažem, ja se slažem, sredstva nisu veliki ograničavajući čimbenik. Nije da ih nema, da ih ima, ali mogu se naći. Ali prosto, tražim pomoć za rješavanje prostora Grada Zagreba, Ministarstva kulture, ali nažalost da sad još uvijek bez odjeka. Hvala. Hvala gospodinu Janičiću i molim Kustosa Hrvatskog povijesnog muzeja. Pa evo, mi za kraj reći, mi smo prije svega kustosi koji smo radili na toj izložbi, a iz prakse što se tiče te izložbe možemo reći da je to zgrad tema koja je zanimljiva. Zanimljiva je ne samo, pričali smo o ljudima koji su svjedočili o Domovinskom ratu i toj generaciji, već isključivo i turistima koji su tu spomenuti, jer Republika Hrvatska je njima Hrvatska Domovinskog rata koja je stvorena u 90-ima, a nije Hrvatska zanimljiva, recimo to tako, povijest srednjeg vijeka, svoju i slične stvari imaju i oni. Zato u suvremenim trendovima izložbe koje se rade, i ne znam, tu smo par metara blizu muzeja, koji ima eto, tako, i bizaran naslov i bizarni postav, ovaj, koji opet ima svoje posjetitelje, a recimo tema Domovinski rat u svakom slučaju bila važna, zanimljiva i tema koja zaslužuje i svoj muzej i svoj prostor i tako da, eto, s tim riječima mogu završiti. Nas puno više hvala. Da. Eto, hvala vam svima još jednom, našim govornicima na izlaganju i vama na svim pitanjima i komentarima. I sad vas pozivam na kratku pauzu do 12.30 prije nastavka tribine, kada počinje drugi video. Dobar dan svima, dobrodošli na drugi dio tribine koji će se isto baviti Domovinskim ratom kao dijelom baštine, ali u ovom slučaju ne kao muzeološka prezentacija, nego ostalim oblicima sjećanja i pamćenja na koje možemo neke događaje pamtiti. Tako da će nam u ovom dijelu govornici biti gospođa Izabela Jakarić-Monić, doktorandica povijesti, koja će nam govoriti o spomenicima i njihovom značaju u vrijeme socijalizma i što se s njima dogodilo nakon Domovinskog rata, te što se događa sa spomenicima koji su nastali povodom Domovinskog rata. Idući govornik je gospodin Borna Marinić, sveučilišni prvostupnik povijesti, koji će nam predstaviti svoj projekt Dogodilo se na današnji dan Domovinski rat. I na kraju će nam se obratiti gospodin Bruno Čavić, ratni zapovjednik 145. brigade Hrvatske vojske i predstavnik udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata, podružnica Grad Zagreb. On će nam govoriti o značaju socijalne diplomacije te prezentirati dva načina obilježavanja ratnih događanja. Isto također, nakon izlaganja bit će otvoren za prostor za raspravu i pitanja, a tribina će završiti zaključnom riječi gospođe Ljiljane Canjuge, voditeljice projekta i sadnice u mirovini. A ja sada dajem riječ gospođi Izabeli Jakarić-Monić. Počevši sa drugim svjetskim ratom, a završavajući sa Domovinskim ratom, tražili su spomenike kako bi zatvorili jedno poglavlje i otvorili novo. Svaki novi početak sadrži elemente sjećanja, a to se pogotovo očituje u situacijama kada jedna društvena grupa počinje iz početka. Početak je prazan, nema ničega na što bi se oslonio. Nema zajedničkog sjećanja. Nema nečega što bi sve povezalo u jednu cjelinu. Upravo zbog toga se uveo pojam kulture sjećanja, jer je ono postalo ključni način u oblikovanju nacionalnih identiteta i legitimaciji onoga što je ispred nas. Spomenici, spomen područja i ostale građevine koje se grade u spomen na nekoga ili nešto su poveznica između sadašnjosti i prošlosti i samim time čuvaju uspomen. Što se tiče spomenika izgrađenih u spomen na povijesne bitke, na stradanje i traumu jednog naroda ili kao uspomena na pobjedu, predstavljaju podsjetnik koji je od izuzetne važnosti kako za sjećanje pojedinca koji je proživio ratnu traumu,
tako i za cijeli narod. Drugi svjetski rat bio je najrazorniji oružani sukob u povijesti čovječanstva. Bio je nemjerljiv po ljudskim gubicima i materijalnim štetama. Nakon rata u cijeloj Europi se podižu spomenici kao spomen ili kao opomena na te događaje. Tako i u Hrvatskoj i u cijeloj Jugoslaviji. Jugoslavija je izašla kao pobjednik iz rata, te samim time započinje graditi spomenike, spomen obilježja, monumentalne građevine na mjestima velikih pobjeda koji su trebali svjedočiti o velikim žrtvama i stradanjima iz Drugog svjetskog rata. U prvim godinama nakon rata gradili su se manji spomenici, no od 1970. godina gradi se niz monumentalnih spomenika u čijoj su izgradnji sudjelovali poznati umjetnici i arhitekti. Prema podacima Saveza antifašista Hrvatske, u Republici Hrvatskoj je u periodu 1945. do 1990. godine izgrađeno preko 6000 spomenika i spomen obilježja socijalizma. Spomenici su bili podignuti u spomen na antifašističku borbu i istaknute osobe koje su u njoj sudjelovale. Samim time, odnos prema povijesti bio je ključan element u legitimaciji komunističke ideologije i pokreta. Shodno tome, komunistička partija je određivala što se smije zaboraviti, a čega se mora sjećati. Primjeri zaborava su zatvor u Staroj Gradišci i Goli otok. Kako je komunistička partija nametala svoju ideologiju, vidljivo je na primjeru spomenika banu Josipu Jelačiću, koji je 1866. godine postavljen na središnji Zagrebački trg i koji je tamo stajao sve do 1947. godine kada je uklonjen. Zašto je uklonjen spomenik banu Jelačiću i kome je on smetao? Možda je spomenik bio uklonjen jer je u kolektivnom sjećanju predstavljao pobjednika u ratu, nacionalnog heroja kojeg tada nismo smjeli imati. To nije odgovaralo komunističkom vodstvu, a s ciljem kako bi smirio javnost, iste se godine postavlja spomenik kralju Tomislavu ispred željezničkog kolodvora u Zagrebu. Spomenik banu Josipu Jelačiću vraćen je na glavni Zagrebački trg 1990. godine i samim time njegov povratak je simbolički označio početak jednog i kraj jednog tužnog razdoblja za nas. Nakon života u zajednici, Republika Hrvatska je postala samostalna, te je shodno tome ponovno oblikovala svoju povijest. Ovoga puta nije bilo zabranjenih stvari kojih se nije smjelo sjećati. Veliki gubici i velika stradanja su obilježila Domovinski rat, ali i jedna prekrasna pobjeda, koja je napokon ostvarila dugo sanjani san o samostalnosti i koji je napokon bio ispred nas. I što se je napravilo? Na koji smo način odali počast stradalima, invalidima, žrtvama? Što smo ostavili kao uspomenu na te godine ponosa i slave, kako ih često nazivamo? Naime, imali smo jedan prekrasan i jedinstven, autentični primjer spomen obilježja koji je nastao spontano na inicijativu hrvatskih građana 1993. godine. Imali smo Zid boli, koji se sastojao od 13.600 crvenih i crnih cigli na kojima su bila ispisana imena nestalih, odvedenih, zatočenih hrvatskih branitelja, hrvatskih građana i civila. Crne cigle su predstavljale ubijene, a crvene zatočene i nestale. Spomenik Zid boli 2005. godine je premješten i ugrađen je u memorijal žrtvama nestalim i zatočenim na zagrebačkom groblju Mirova. Također se postavlja pitanje što je sa središnjim spomenikom, simbolom pobjede i hrabrosti. Zašto ga grad Zagreb, kao glavni grad Republike Hrvatske, i dalje nema? Ako želimo biti europska i svjetska metropola, zašto ga nemamo po uzoru na ostale europske gradove? Kao državni spomenik svim palim za slobodu, bio je oltar domovine, koji je svečano otvoren 30. svibnja 1994. godine. Otvorio ga je prvi hrvatski predsjednik Franjo Tuđman. Spomenik oltar domovine nalazi se ispred južnog bedema zagrebačkog Medvedgrada. Bio je središnje mjesto za polaganje vijenaca i svečane protokole sve do 2000. godine, kada dolazi do promjene vlasti,
a samim time oltar domovine se zaboravlja i od tada mjesto za protokolarno polaganje vijenaca postaje aleja hrvatskih branitelja na Miroboju. Oltar domovine je zaboravljen, propada, brigu o njemu je tek 2006. godine preuzeo Muzej grada Zagreba za obnovu, a sama Republika Hrvatska je brigu o njemu preuzela tek 2009. godine. Potreban je jedan središnji, jedan zajednički spomenik koji bi se povezao sa javnošću, koji bi se uklopio u okruženje u kojem se nalazi. Jedan takav primjer je u Osijeku umjetnička instalacija crvene zastave 750, takozvanog Fiće, i tenka T-55. Naime, Jugoslavenska narodna armija je, kao što je svima poznato, prikazivala svoju nadmoć nad ulicama grada Osijeka i crveni Fiće u jednom trenutku bio ostavljen na raskrižju Vukovarske i danas Trpimirove ulice, 27. lipnja 1991. godine, kada je tenk doslovno ga pregazio. Kao rezultat sjećanja na taj događaj u kojem se jedan mali narod usprotivio tiraniji vojne velesile, europske velesile, i otvoreno pokazao da se ne boji i da će se boriti za svoje ideale, nastala je ta umjetnička instalacija. Tim spomenikom ne samo da ostvarujemo vezu s prošlošću, nego je spašavamo od zaborava. Nažalost, jedan od glavnih problema što se tiče spomenika u Republici Hrvatskoj je taj što danas, znači 23 godine nakon Domovinskog rata, od početka Domovinskog rata, pardon, ne postoji zakon koji bi propisao podizanje spomenika i spomenobilježja na mjestu stradanja i time spriječio zaborav. Ne postoji zakon ni kojim bi se reguliralo komemoriranje stradalih i nestalih osoba. Jer spomenike u Republici Hrvatskoj podiže vlada samo na mjestima masovnih grobnica, a do 2011. podignula je 59 spomen obilježja na 102 mjesta masovnih grobnica. Ostale spomenike, kao što su spomenici civilima i stradalim hrvatskim braniteljima, podižu uglavnom braniteljske udruge, udruge obitelji žrtava i lokalne vlade. Nužno je donijeti zakon o spomenicima koji će jasno definirati uvjete i proceduru raspisivanja natječaja, zakonske subjekte koji imaju pravo podnošenja zahtjeva za postavljanje spomenika, opseg i struktura dokumentacije koja je potrebna i sve radnje koje prethode podizanju jednog takvog spomenika. U gradu Zagrebu, prema podacima koje sam uspjela pronaći iz 2011. godine, podignuta su 34 spomen obilježja i spomenika poginulim i nestalim braniteljima. Te spomenike su uglavnom podignule udruge koje su proizašle iz Domovinskog rata i lokalne, znači kvartovske zajednice. Fotografija, Podgarić, mjesto, selo pokraj Garešnice, spomenik revolucije iz 1967. godine. Koliko je spomenik bio značajan, govori to da ga je svečano otkrio Josip Broz Tito. Sljedeći spomenik je u Batini, na spomen na Batinsku bitku, podignut 1947. godine. Idući spomenik se nalazi u Rovinju, također palim borcima i žrtvama fašizma. Spomenik u Vodicama, isto spomenik palim borcima i žrtvama fašizma. Zagreb, spomenik streljanju talaca, nalazi se na trgu Josipa Jurija Strossmayera, podignut 54. godine. To je prvi spomenik žrtvama fašizma u najjužoj gradskoj jezgri. Ove spomenike sam vam izabrala samo kako bih vam pokazala monumentalnost i na koji način su se gradili ti spomenici. Ovo je slika zatvora u Staroj Gradišci, koja je slikana u ne tako davnoj prošlosti, no s obzirom na koji način se odnosi prema njemu, pretpostavljam da je situacija još i gore, ovdje je relativno mala trava. Spomenik banu Josipu Jelačiću 1866. godine, kada je svečano postavljen, sa sabljom prema Mađarima. Spomenik banu Josipu Jelačiću 1947. godine, na ovakav način je bio uklonjen sa središnjeg Zagrebačkog trga. Zid boli.
a ovo je novi zid boli. To je glas hrvatske žrtve, zid boli, znači u taj spomenik je ugrađene su kocke sa Selske ceste. Znači tu su popisana imena svih poginulih, nestalih i zatočenih, ali nema podataka o njihovom rođenju ili smrti, a što je najgore od toga svega, nema nikakvog objašnjenja za posjetitelje. Znači, kada bi netko došao i vidio, ne bi znao što tu predstavlja. Oltar domovine. 27. lipanj 1990. godine. Fičo i tank, znači ovako je izgledala ta fotografija, taj događaj. Fičo nije 90-91. godine. 91. Ja se ispričavam. Ništa, 90-a piše. Piše 90-a i odmah nam je pao. Ja sam mislio da je Uzba već ubacila. To je Pele, to je Kiptel. Evo, ja se zahvaljujem gospođi Jakarić-Monić na izvrsnom izlaganju i pozivam gospodina Marinića da nam predstavi svoj projekt Dogodilo se na današnji dan, Domovinski rat. Hvala lijepa. Evo, prije nego što počnem, samo bih se zahvalio organizatorima tribine što su prepoznali moj rad i trud i omogućili mi da danas ovdje pred vama njega predstavim. Što je u stvari projekt Dogodilo se na današnji Domovinski rat. To je stranica na kojoj se objavljuju manje poznati i oni više poznati događaji iz naše ne tako davne prošlosti vezani uz Domovinski rat. Projekt je pokrenut u svrhu oživljavanja svijesti šire javnosti o Domovinskom ratu kao vrlo bitnom segmentu hrvatske povijesti u kojem je hrvatski narod napokon dočekao tu dugo očekivanu samostalnost. Evo ovdje na početku prezentacije možete vidjeti prizor koji se dogodio na sutrašnji dan 1991. Upravo je slikano mjesto gdje smo mi sada. To je ovaj, tu su Banski dvori, ono dvore, dakle, raketiranje Banskih dvora. Stranica je pokrenuta 1. svibnja 2013. godine na znamenje datum, na obljetnicu početka operacije Pljesak, ali i dan uoči obljetnice pokolja u Borovu selu, koje u stvari označilo početak neke ratne tifoze u hrvatskom narodu. Sve je počelo tako što sam potaknut ljubavlju prema tom dijelu povijesti, počeo malo više istraživati uglavnom po internetu i nešto po knjigama i shvatio sam koliko je moje znanje nakon završenog osnovnoškolskog i srednjoškolskog obrazovanja u stvari malo i tanko. Uglavnom se tu spominje ono 18.11., 5.8. to je to, ako neko i to djeca zna, to je super. Nakon što sam shvatio koliko je loša ta slika koju djeca imaju nakon što završe osnovnoškolsko i srednjoškolsko obrazovanje, počeo sam se pitati kako bi ja mogao to promijeniti. I Facebook se ponudio kao jedan logičan izbor, kao platforma kojom bi mogao pronijeti svoju ideju i odlučio sam se na format Dogodilo se na današnji dan, isključivo iz razloga što je meni tako najlakše prezentirati javnosti sustavno i sistematski događaj iz Domovinskog rata, a i mislim da je čitateljima puno lakše nekako kad neko nešto ide u kronološkom redu percepirati i shvaćati. Isprva je to bio samo hobi, ali evo danas je to postao jedan ozbiljan projekt. Dobro. Sad nešto malo o člancima koje objavljaju na stranici, evo tu možete vidjeti jedan od takvih članaka. Ovo je malo sažeti i radi se o prekjučerašnjem danu, o početku topničkih napada na Karlovac. Dakle, članci su isključivo vezani uz događaje koji su se taj dan dogodili u Domovinskom ratu ili su pak usko vezani uz tematiku Domovinskog rata, primjerice ako je taj dan obljetnica rođenja nekog od heroja Domovinskog rata. Uz svaki članak u tekstualnom obliku ide i odgovarajući slikovni prilog. Evo ovdje sam iskoristio svoju ljubav prema životinjama, osobito psima, da prikažem jedan prizor iz Krležine ulice u Karlovcu za vrijeme ratnih strahota iz objektiva Dine Neskusila, poznatog karlovačkog fotoreportera. Članci nisu samo u takvom obliku.
nerijetko se zna dogoditi da stavimo i video priloge. Recimo, priloge iz dnevnika, na primjer, 7.10.1991. Čitateljstvo izrazito je zadovoljno i takvim primjerima. I napomenuo bi kako su članci i također vezani uz ratni sukob u BiH, koji je jako usko povezan sa onime što se događalo u Hrvatskoj tih godina. Stvarno, što se tiče tematike članaka, nudim baš široke teme, od sportskih uspjeha naših sportaša 90-ih do raznih bitaka za određena mjesta, padovi, oslobođenja. Zaista, evo, herojima Domovinskog rata pišem, stvarno ima puno tema. Kako nastaju članci? Odnosno, iz čega crpim izvore? Uglavnom su to knjige i internet. Internet je vrlo široka baza podataka i najčešće na njemu nađem neki događaj i onda kad se njega zapikiram, odlučim malo više prokopati ili po knjigama ili dalje po internetu i kad skupim određen broj vjerodostojnih informacija o nekom događaju, napravim sažeti prikaz te ga prezentiram u javnosti putem stranice. Kako je stranica postala vrlo popularna, počeli su mi se javljati ljudi sami sa svojim svjedočanstvima. Neretko su to ljudi koji su sami sudjelovali u događajima, a često se zna dogoditi da se javljaju obitelji poginulih kako bi zajedno držali uspomenu na iste. A u manjoj mjeri koristim kao izvore i novinske članke, koliko sam u mogućnosti, ali i izvorne dokumente od Hrvatske vojske, HVO-a, čak i Vojske Republike Srpske Krajine, pa do sudskih pisa i sličnoga. Evo, sad kako nastaje jedan članak, najlakše bi ću vam prenijeti upravo da zajedno pogledamo kako je nastao članak za bitku o bitci za Batinjane, koja se dogodila upravo na današnji dan 1991. godine. Jedna vrlo, vrlo važna bitka o kojoj, kao i o mnogo ostalih, hrvatska javnost nije dovoljno upoznata. Bitka za članak je nastao tako da mi se javio jedan kolega, student povijesti sa Filozofskog fakulteta u Osijeku, inače iz Pakraca, koji je odmah pored Batinjana, to je susjedno selo, rekao je da bi mi volio pomoći oko izrade članka. Ja sam to objeručke prihvatio, on je imao literaturu vezanu uz tu tematiku. On je napisao jedan poveći članak na Wikipediji o bitci, a ja sam to preuzeo, napravio sažeti prikaz, sve će to biti prezentirano, evo, stavio sam da se objavio jedan, evo, znači prije 3 minute je objavljeno na stranici. Mislim da bi bilo dobro da, pošto sam već pomenuo ovaj događaj, da nešto vam i kažem o njemu. Dakle, evo, sad ću vam pročitati članak koji je nastao kao suradnja mene i tog kolega. Na današnji dan 1991. odigrala se bitka za Batinjane, odnosno bitka za Pakrac. Jedna od najvažnijih bitaka na pakračkom, ali cijelom zapadnoslavonskom ratištu. Epilog bitke su čak 23 poginula hrvatska vojnika te 5 stradalih civila. U toj bitci Pakrac je izgubio zapovjednika obrane grada i neke od najhrabrijih vitezova, ali i uspješno obranjen. Kroz Batinjane je prolazila pakračka cesta spasa, no ona je taj dan postala cesta smrti. Budući da je ta cesta bila prohodna samo na vlastitu odgovornost, hrvatske snage, koliko su im to prilike dozvoljavale, pokušavale su imati kontrolnu cestu. Postrojba iz Gajašnice, koja je došla na pakračko ratište, pokušala je 5. listopada ovladati susjednim okupiranim selom Toran. Budući da je napad odbijen, oni se raspoređuju u selu Gornja Obriješ, a ne u Batinjanima, što je omogućilo neprijatelju da zauzme položaj u tom selu, koje danas broji 30 stanovnika. Uspored rada i prije rata u njemu je stanovalo 300 stanovnika. Idućeg jutra, 6. listopada, prvi su u zasjedu naletila 4 branitelja, ali su se s prednom reakcijom jednog od njih uspjeli izvući. Oni se vraćaju natrag u Pakrac. Nakon toga, unatoč upozorenjima da se puca, Aleksandar Bartolucci s svojom mladom Nivom pokušava izvući 3 žene iz okolnog Pakraca. Oni ubrzo uletavaju u zasjedu i svi su stradali, osim jedne žene koju je prepoznao jedan neprijatelj, rekavši da mu je to drugarica iz škole. Nekoliko minuta nakon njih u istu zasjedu sa nitetskim vozilom upadaju hrvatski policajci Dalibor Duckač i Tomislav Puhar, koji su pokušali iz Pakraca prevesti ranjenog branitelja Ivana Haramusteka. Svi pogibaju na istom mjestu.
Nakon njih, na drugom kraju sela, stradao je jedan civil pokušavajući istom tom cestom doći do Pakraca. Tada hrabri hrvatski branitelji iz Banovca i Okeši kreću u akciju ne čekajući pojačanja. Njih devetorica krenula se kamionom prema Batinjanima, no pred samim selom dočekani su i svi poubijani, tako da nemamo informacija kako je izgledala borba, ako je do nje uopće došlo. Nakon toga, s druge strane sela, one Pakračke, prvo dolaze šestorica branitelja pod zapovjedništvom Marka Martinelli, a zatim im se pridružuju branitelji pod zapovjedništvom zapovjednika obrane grada Pakraca Stjepana Širca Stipe, o kojem će također ići danas još jedan poseban članak jer bi ovo sve bilo predugo da još pišemo o njemu. Oni pokušavaju izvući preživjele pod zaštitom improviziranog oklopnjaka Top 2, evo tu ga možete vidjeti ovdje na desnoj slici. To je naime isti onaj oklopnjak, to jest gotovo identični onome koji je sudjelovao u bici za Kusonje, odnosno onome koji je uništen u zasjedi u Kusonjama, o kojem je snimljen film broj 55 koji će se, evo, po informacijama koje sam danas saznao, naći 20. studenog u hrvatskim kinima. Tu na karti možete vidjeti gdje se nalaze Batinjani u odnosu na Pakrac, znači to je Pakrac i tu su Batinjani. Nakon toga u borbi stradava i sam zapovjednik obrane grada Stjepan Širac, a ovaj oklopnjak je u potpunosti uništen. Ipak branitelji su uspjeli pobijediti i protjerati ove neprijatelje, tako da je cesta opet postala prohodna vlastitu odgovornost. Takvo stanje je potrebalo još nekoliko dana, sve do 9. listopada, kada na Pakračko ratište dolazi jedinica MUP-a pod zapovjedništvom Tomislava Merčepa, te 9. listopada 1991. oslobađa sela Toranj, Gornji Obrež, Batinjane te Mali Bankovac. E sad nešto o čitateljstvu i ciljanoj publici. To su ukratko svi, znači radi se o mladima, starima, srednjoj generaciji. Uglavnom, skužili ste da sam ja pokrenuo ovo isključivo da bi mladima približio, jer sam se našao u njihovoj koži i shvatio koliko je neugodna situacija. No, izuzetno mi je drago da stvarno stranicu prate svi. Također i ljudi raznih političkih opredjeljenja, razne političke stranke. Mogu se pohvaliti time da moje objave djeluje razne podružnice stranačke, od Hrvatske Zore, cijelu Savez za Hrvatsku, HDZ-a, HSP-ova, svih za koje znam, do HSLS-a i također i SDP-a. Dakle, ja na stranici pišem članke koji iznose samo činjenično stanje, ne interpretiram ih na bilo kakve druge na institucijama, poput Memorijalnog dokumentacijskog centra, a ko zna, možda jednog dana i da se zaposlim u istoj. Evo, hvala lijepa. Evo, hvala gospodinu Mariniću na ovom izvrsnom predstavljanju projekta, a ja sad pozivam gospodina Čavića da nas upozna sa socijalnom diplomacijom i sa obilježavanjem raznih događanja u Prvom i Drugom svjetskom ratu, koji nam možda mogu poslužiti kao primjeri. Dame i gospodo, evo, došli smo do pred kraja naše tribine. Počeo sam sa time da sam zadnji, a motiviran sam izuzetno nakon ovih izlaganja od ovih mladih ljudi, zaista se isplatilo čekati do sada. Dakle, ja sam Bruno Čajić, umirovljeni pukovnik Hrvatske vojske i tema o kojoj ćemo danas govoriti je kultura sjećanja i pamćenja, odnosno socijalna diplomacija, koja je vezana uz dva događanja koja su u biti stalna događanja obilježavanja i sjećanja u Australiji. Anzac Day nastaje kao koalicija između snaga Australije i Novog Zelanda, a vezana je uz bitku koja se vodila na Galipolju u Prvom svjetskom ratu, gdje je ta vojska, znači australska i novozelandska, iskrcana u kampanji zajedno sa engleskom vojskom na položaj Galipolja. Galipolje su branili turske snage koje su bile u obrani organizirane od Njemaca, a vodio je turske snage je zapovjedao Kemal Paša Atatürk. U tom naletu pješačkom na ukopanu tursku vojsku
u nekoliko sati izginulo je 4.500 australskih, odnosno novozelandskih vojnika. I od tada započinje jedna tradicija obilježavanja, davanja počasti poginulim vojnicima u svim ratovima do dana današnjeg. Jedna dobra rečenica na ovom samom početku, na engleskom kaže, oni nikada neće ostariti kao mi. Dakle, nikada ih nećemo zaboraviti. To je krilatica koja se proteže kroz sve godine obilježavanja tog dana Anzac Day-a. I mi ih nikada nećemo zaboraviti. Vidite ove makove koji su jako bitni u ovoj cijeloj priči. Makovi i ružmarin imaju svoje simbolično značenje, a odnosi se na odavanje pijeteta, počasti, sjećanja, to je mak crveni ili bijeli, a u drugom dijelu su ruzmarini kojima se odaje počast. Ruzmarin, znači nošenje ruzmarina je počast. Cijela priča Anzaka je prožeta jako bitnom simbolikom. Dakle, kad krećemo od simbolike, govorimo o povijesnom, o spomenicima. Ovo je izuzetan način da se povežemo sa dosadašnjim temama. Dakle, ovo je obelisk ili ti spomenik veteranima u Perthu u Australiji. Što je bitno za njega? Vrh tog spomenika, moja malenkost je tu gore na vrh, kad stanete ispred tog spomenika i pogledate u noćno nebo, vidjet ćete Južni križ. Dakle, nije smješten bilo gdje, nego točno tamo gdje treba biti da ima nekakvu svoju simboliku. Ovdje su jasno opisan zašto i tko je. To se nalazi na jednom velikom platovu iznad grada Pertha. Ovo je dio iza tog spomenika, znači, odnosno ispred spomenika na kojem gori vječni plamen za sve poginule i mi ćemo ih uvijek se sjećati. Ovdje se okupljaju ljudi na dan Anzac Day-a, 25.4. U rano jutarnji sat, znači za vrijeme mraka, dolazi 3-4 tisuće ljudi, mladi, djece, žena i drže upaljene svijeće. I čekaju izlazak zore, sunca. Kad sunce izađe, svijeće se gase, izgovore se molitve za poginule i kaže se let's me forget, nikad je nećemo zaboraviti. I nakon toga cijeli taj događaj nestaje. Ljudi odlaze kućama, nema nijednog papirića na podu, nema nikakvih šatora, piva, kobasije, te stvari, nego jednostavno odaje se maksimalno počast tim ljudima koji su poginuli, ne u svojoj domovini, za razliku od nas, nego na nekom Galipolju koje je tisućama kilometara od njih i u svim ratovima do sada i ljudi ih se zaista sa velikim pijetetom sjećaju. Ovdje se radi o jednoj razini, recimo, obilježavanja Anzac Day-a, ali dan prije nego centralnog događanja, u manjim mjestima, znači u recimo konkretno u Esadonu, on je veličine Samobora. Veterani tog dijela se skupe i imaju jedan mimohod koji je nekakvih 200-300 metara. Ispred idu gajdaši jer je to njihova, kao što je kod nas limena glazba, i ne trebaju za njega, to ne je naša tradicija, oni imaju gajdaši. Dakle, sudjelovali smo u Esadonu u toj memorijalnoj povorci. Evo, mi smo bili na počasnom mjestu iza invalida, u prvi puta hrvatski časnici u takvoj jednoj koloni. I odlazimo, znači, u toj koloni koja je popraćena sa strane od građanstva, od ljudi, dolazimo do centralnog spomenika u tom istom mjestu Esadonu. Dakle, on je postavljen na mjestu gdje ima dovoljno prostora da se oko njega skupe ljudi. Znakovito je da vojska drži počasnu stražu i pričuva njihova, ali ono vojska. Znakovito je da oni odaju počast tako da su im puške okrenute naopako, cijev prema dolje, i glave su im pognute u stavu ovako stoje. To je odavanje počasti poginulima. Mi smo bili nazočni tom događaju i položili smo kao delegacija hrvatskih veterana položili smo i mi vijenac na to platovo. Cijela stvar traje nekakvih 45 minuta. Bitno događanje je, dakle, zastava. Ona ima jako veliku simboliku. Znači, oni kad polažu vijence, odnosno kad se sjećaju na svoje poginule, imaju spuštanje zastave na pola koplja
uz zvuk trube povečerje, na pola koplja, tu je ostavi, tu se održava minuta šutnje. Traje 40 i nekoliko sekundi, nisam nikad uspio saznat zašto, ali 40 i nešto sekundi traje. Nakon toga trubač svira buđenje, znači ujutro ono buđenje, budnicu, zastava se penje na vrh, kad dođe na vrh svira se australska himna. I dva govornika, ovaj gospodin iz veterana i jedan iz općinskog vijeća, znači jedan politički. I to je to. Nakon toga smo došli u klub, veteranski klub, klub veterana koji je u svakom većem mjestu imaju svoj klub, veterani imaju svoj klub, koji je popunjen sa sadržajima od pića do biljara, raznih igara, vani se su počališta i tako dalje. Što je bitno na ovoj slici, nismo nas dva, to je sigurno, nego prvo gajdaš. Dakle, kad smo napuštali prostor, došao je gajdaš do nas i u svirku nas je ispratio iz tog prostora van, jer mi smo išli kao dalje i to je njihov način opraštanja nas. Opet simbolika. A još važnije od toga svega je ovo zvono, tu draga u ovom dijelu slike. To zvono, osim što ima u engleskim običajnim dijelom u pubu, kad neko zazvoni plaće rundu, to je nešto drugo, ali što nas zanima, što je za nas bitno. Svaki dan, u 18.00, to zvono zazvoni, prestaje muzika, igre, karte, sve se ostavlja, ustaje se i odaje se minuta šutnje za sve poginule u ratovima, odnosno svim poginulim veteranima Australije. U svim klubovima u Australiji, u francuskoj ekspediciji, možemo je tako nazvati. Dakle, radi se o Villefranche-u, vidjet ćete o povezanosti i kultura i povijesti između dva naroda, Francuske i Hrvatske. Ovo je zastava francuskog pokreta otpora, koja je glavna tema i ključna tema za Villefranche, jer tamo je organizacija njihovih La Resistance dosta jaka i imaju utjecaja i na politiku i na događanja u samom gradu i politici grada. Dakle, ovo sam stavio prvu ploču koja je napomenula iz Invalidesa, odnosno iz Les Invalides ovog memorijala u Parizu. Ovo je ploča kojom se Napoleon zahvaljuje hrvatskim vojnicima iz doba napoleonskih ratova. Čudno. Bilo nas je i tamo. Ovo je spomenik u Villefranche-u, a radi se znači o pobuni hrvatskih vojnika, NDH, koji su bili dopremljeni u Villefranche kao dragovoljci na obuku u SS bojnu, inženjerijsku bojnu. Došlo je do pobune, Hrvati su poubijali njemačke nastavnike, dočasnike i časnike, razbježali se po gradu, došla je SS bojna pješačka iz sljedećeg grada, stavila ultimatum selu ili će se ovi predati ili ćemo sravniti Villefranche sa zemljom. Ljudi su se predali i poubijani su, trojica su uspjela pobjeći, poubijani su na ovom mjestu. Znači tu su postreljani i zakopani. Nakon drugog svjetskog rata, u suradnji sa Resistance, oni su isto profila bili socijalističkog, odnosno tako više bili na strani komunizma i socijalizma, u suradnji sa vlastima Jugoslavije, postavljaju taj spomenik, ali sa petokratnom zvijezdom. E sad tu dolazi jednog apsurda. U biti su ovo bili vojnici NDH, a pokopani su pod petokratnom zvijezdom. E sad, na inicijativu naših zagrebačkih, odnosno veterana, dečki koji su bili na početku dosta involvirani u to, želimo promijeniti, ako ništa drugo, ploče. No da kako to ne ide lako. Socijalna diplomacija i diplomacija uopće je vrlo komplicirana. Na vlasti su socijalisti u Francuskoj i jednostavno je nezgodno vrijeme bilo zamijenjati to. Nakon promjene vlasti, kao što to biva, uspijevamo uz pomoć jasno francuske vlade i financije iz Francuske i dijelom iz Hrvatske zamijeniti taj spomenik i napraviti spomenik i spomen područje.
Ovo je ulaz u to novo spomen područje, znači kompleks, zamijenjen je taj grob, onaj od cigle iz Zvijezde i Šikareva, i postavljene su znači ove dvije ploče koje dolaze iz Pule. Vanja Radavoš je bio kipar, 50. godina je napravljen i bio je cijelo vrijeme, to kad nije postao pred 3 godine, 4 godine, bio je u Puli. Znakovito, opet sad idemo na ovo obilježavanje, odnosno značenja. Dakle, poginuli su goli, jer ih ne može staviti uniforme napravljene 50. neke godine. Kako ga stavite u uniformu koje bije? Uniforma je bila njemačka, odnosno iz NDH. Dakle, imamo sad spomenik koji je monumentalan, velik, krasan, tu ne može, to se ne može zanijekati, ali simbolika ima neku drugu poruku. Ovo je unutrašnjost ovog tog područja, znači iza tih vrata kao gdje se ulazi unutra, sad tu veliki kompleks koji je lijepo uređen, ima park i u njemu dominira, na njenom kraju, dominira kip majke koja drži u ruci jabuku. Ona ima svoju simboliku. Majka je u svim narodima, u svim tragedijama i u svim elegijama ovog svijeta, majka je majka. Dakle, centralno mjesto majci misli da se svi manje više slažemo. Zahvaljujem na pažnji i pitanje i odgovori. Iz domovinskih rata, ali u stvari spomenika koji bi obilježio stradanje hrvatskog naroda kroz cijelu povijest. Također apeliram da se donese zakon o spomenicima koji će olakšati ljudima, udrugama, da se taj spomenik što brže napravi. I također podržavam inicijativu izgradnje jednog vojnog muzeja. Jer ne samo da reći da je sramota da Hrvatska nakon 20 nešto godina nema vojnog muzeja, ja ću samo reći primjer da sam bila u Sloveniji u njihovom muzeju novejše zgodovine, znači muzeju 20. stoljeća, gdje imaju dio postava posvećen njihovom domovinskom ratu. Hvala Izabeli. Ja bih samo dodao to da evo projekt kreće dalje. Kao što sam rekao, danas se pokreće taj portal dogodilose.com. Projekt ima potencijala, treba ga iskoristiti najviše moguće, pa čak i možda i financijskom potporom. Ja evo, godinu i pol se trudim, vidi se da se trud isplati, no postoje razne opcije reklamiranja na Facebooku. I uz neku financijsku pomoć u budućnosti, ko zna, možda projekt zaživi na jednoj globalnoj razini. Tako i stvarno mislim da ima potencijala, čak evo usudim se reći da dođe do 100.000 članova na stranici. Zaista vidim da se može, evo samo to još malo, možda da mi neko financijski pogura, evo, to bi bilo odlično. Evo ga, to bi bilo to. Dakle, da li sam postigao cilj sa ovim izlaganjem, ne znam, ali cilj mi je zapravo bio pokazati kako to ide vani. Nije, ja znam da mi ne možemo dostići tu razinu izgradnje, odnosno monumentalnosti kakvu imaju Francuska, Njemačka, Engleska itd. Ali ovdje je bit odnosa prema veteranima. Taj mak, taj rozmarin,
te svijeće, to čekanje, bdjenje, molitva, odavanje počasti, još nisam rekao, vijenci njihovi su mali od lovorovog lišća, za vojsku i za borstvo, za one koji ginu, su mali vijenci, nikakve pretjerane veličine. Dakle, sve to oštro, grubo, kao što je vojnički život. U biti, dakle, pitanje naš odnos prema našim veteranima, prema nama, u našim glavama, u mislima. Dakle, ne trebaju novce za to, za taj mak i za tu simboliku ne trebaju novce. Za to trebaju duše, srca. I to moramo pokazati. Uz izgradnju, uz formiranje ovih muzeja, moramo i u našim srcima, u nama, moramo formirati neki muzej Domovinskog rata. Naše odnose prema ljudima koji su poginuli za svoju domovinu, za razliku, a kako počas dobivaju. Hvala. Eto, hvala vama. Ja ću za kraj samo još pozvati gospođu Canjugu, voditeljicu projekta i satnicu u miru, da nas podsjeti na ciljeve projekta Kultura sjećanja i pamćenja i da održi završnu riječ. Hvala. Ja ću biti zaista izuzetno kratka, jer rešite i umorni, ipak 4 sata tribine je mnogo. Ta tribina je zapravo nastavak ukupno 8 sati aktivnog predavanja koje smo mi kao organizatori pružili onima koji su dolazili na našu tribinu. 14 predavača je predavalo na njima. Leitmotiv je zapravo bio dignitet, dostojanstvo, vrijednost koju želimo prenijeti mladim generacijama i po čemu želimo da nas te mlade generacije prepoznaju. Da li smo uspjeli u tome ili ne, to je teško reći. Ovo nije inicijativa ad hoc, već je zaista bio pristup ovim temama istraživački. Tu moram pohvaliti gospođu Snježanu Ivčić i Izabelu koji su si zaista dali truda. Obradili su fonetske zapise braniteljica. Ušli smo u problematiku muzeja, ušli smo u problematiku spomenika. Praktički smo omogućili da vam ovo sada ispričamo kao jednu lepršavu priču za koju se nadamo da je ostavila barem tijelić sjemena kojima vas potičemo da zapravo nastavite dalje raditi. Cjelokupno događanje je bilo zahvaljujući financijskoj potpori Ureda za branitelje u visini od 8500 kuna. Naravno, ovo je koštalo sve puno više, dio sredstava je zapravo iz organizacije ISPIT, a dio je kroz volonterski rad, zalaganje i donacije koje su nam dale i pružile druge udruge. Tu moramo istaknuti zajednicu udruga HVIDRA koja nam je pomogla u distribuciji plakata, dala nam knjige koje smo imali mogućnosti dati predavačima, 100 svjedočanstva udruge Katarina Zrinski, koja nam je isto tako ustupila knjige iz svoga fundusa, volonterima koji su nam pomogli da ova realizacija ovoga projekta bude uspješna i da vama izgleda kao lijepo ispričana priča u kojima je najbitnije zapravo zapamtiti. Da bi nešto bilo baština, nije dovoljno da seže u prošlost. Mora biti prepoznato u sadašnjosti i mora biti shvaćeno kao vrijednost. Da bi drugi shvatili vrijednost, moramo je prvo mi shvatiti, mi razumjeti i onda tek prezentirati drugima. Drugi će se povoditi s onim što mi kažemo, to je tako, na kraju krajeva kultura komunikacije, kultura ophođenja će im nalagati da uzmu ono što im mi nudimo. Ako im mi ne nudimo ništa, onda će nam oni nametnuti svoje vrijednosti. Koliko dugo će to trajati? Ne znam. Znači, tolike godine iza rata. Praktički 15 godina mi još uvijek sređujemo kvantitativne podatke. Mi još nismo došli do vrijednosnog određenja. I tu postoji velika opasnost da nam to odredi neko drugi. Hvala vam na pažnji, hvala vam što ste bili naši gosti. Nadam se da ćemo se vidjeti i na nekim drugim tribinama koje ćemo organizirati.